Lijep pozdrav na početku još jednog izdanja emisije na dnevnoj bazi. Naše današnji gost je Ivica Didić ispred SDP-ovog ogranka Dubrovnik. Dobar vam dan i dobrodošli prvi put u našem studiju. Dobar dan, Lijep pozdrav i svim našim gledateljima. Ono što je zapravo nekako nama najzanimljivije ovih posljednjih nekoliko dana je kaznena prijava koja je podignuta protiv našeg gradskog vijećnika iz redova sdp Ivana Tropana. U kolovozu prošle godine smo gledali slične scenarije. Je li vrijeme da prepusti nekome svoj vijećnički mandat ili ne? Gledajte, mi smo nažalost na ovu temu već javno komunicirali sa našim sugrađanima. Ovaj dobro ste rekli da je prva kaznena prija bila u, u, u kolovozu prošle godine nakon, e, nakon lokalnih izbora i svakako da, da je to u najmanju ruku malo dvojbeno zašto tada zašto se tada odlučilo ići na, na kazneni program, da li to ima veze sa njegovim političkim angažmanom i tako dalje i tako dalje dakle puno je tu nekakvih e, suspektnih okolnosti s druge pak strane, suočavamo se s novom kaznenom prijavom. Međutim, ono što naši gledatelji moraju znati je ovaj, da se radi o predistražnim postupcima, dakle jednom neformalnom postupku koji provodi policija i nakon uh, određenih radnje od strane policije podnosi se prijava uh, državnom odjetništvu Republike Hrvatske. Uh, sad je na državnom odjetništvu da nalaže određene mjere, provodi određene radnje, nalaže određena vještačenja i tek ukoliko državno odjetništvo a, podigne, odnosno dokaže tvrdnje policije, onda taj postupak rezultira podizanjem optužnice. To je najvažniji moment u ovoj cijeloj priči. Dakle, ukoliko optužnica, ukoliko do podizanja optužnice doće od strane Dorha, onda je to moment da osoba i po statutu SDP-a ne može više obavljati nikakve stranačke dužnosti. Dakle, pričekajmo još jedan put, da vjerojatno će se oba, oba dva postupka spojiti radit će se vjerojatno ovaj, ponavljam određene radnje i mjere i Jednostavno moramo biti srpljivi. Mi kao organizacija e, e, suočavamo svočava, se s jednom, e, da tako kažem, najblaže rečeno, suočavamo se jednom e, negativnom reklamom i svakako da to šteti. No međutim, morate iz druge strane znati da je, i to smo javno komunicirali, da je mandat vječnički neotuđiv. Dakle, Ivan Tropan mora sam ovaj, odlučiti o eventualnom stavljanju mandata na raspolaganje. Naravno, kada govorimo o ovoj situaciji, tu postoje dvije strane. Ova jedna pravna, gdje je sve crno na bijelo i gdje, naravno, svi poštuju presumpciju nevinosti i nitko nije kriv dok mu se to ne dokaže. A s druge strane, imamo ovu moralnu stranu. Možemo li o njoj razgovarati? E, gledajte, svakako da možemo. <laughs> jedna je, dobro ste to zapravo rekli, ovdje postoje dvije dimenzije. Jedna je formalno pravna. A, meni je ona jako dobro poznata, budući sam provio određeni svoj radni vijek u sustavu unutarnjih poslova, a s druge strane postoji ta takozvana politička, odnosno moralna odgovornost. No, međutim, ta moralna, odnosno politička odgovornost opet zavisi od, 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 konkretne osobe na koju se te optužbe odnose. Dakle, jednostavno tako je. Hvala vam za sad, uveli smo u emisiju, idemo na jedne reklame, vrlo brzo smo ponovno s vama. I dalje ste uz emisiju na dnevnoj bazi Libertas televizije. Naš današnji gost je predsjednik SDP ovog ogranka Dubrovnik Ivica Didić. Malo prije smo isto tako spomenuli da ova moralna dimenzija hoće li netko odstupiti sa određene funkcije ili ne radi kaznene prijave ovisi od pojedinca do pojedinca. Znači li to da u ovom slučaju ako Ivan Tropan ne odstupi iz gradske vijećnice da ta razina morala i nije baš nešto velika? Ne bi se ja upuštao to. To je jednostavno, to je, to, je, to je jedna osobna dimenzija. Ne bi stvarno trebali ulaziti mm -hmm. u to. Dakle, mi ljudi koji smo u javnom prostoru trebamo gledati, trebamo gledati kako stvari stoje formalno pravno, a naravno i moralno i politički. Opet ponavljam, s jedne strane, to nije, nije ugodna situacija za gradsku organizaciju SDP-a. No opet, govorim, znači ne bi se ja upuštao u to da li je to moralno i nije to opet, ponavljam, zavisi od, od, same osobe na koju se te optužbe odnose. No. međutim, ovdje bi još nešto drugo dodao. Dakle, nije Ivan Tropan jedini političar i, i, koji ima iza sebe kazane prijave. Postoji niz drugih političara u drugim političkim strankama koji su također opterećeni kazanim prijavama uh, o kojima se tendenciozno ne, ne, ne izvještava kao u ovom slučaju dakle mi jednostavno tražimo isti tretman kao što imaju i drugi političari naši svi političari su uh, i, kako bih rekao znači Tražimo isti tretman koji ima Ivan Tropan u odnosu na sve druge političare koji se bave ovim poslom u Gradu Dubrovniku. E, kaznene prijave na hrvatskom političkom nebu nisu uopće e, novina. Zapravo, skroz je suprotna situacija, nažalost. E, znači li ovo da se stavljate u isti koš sa svima njima? ne. ne Gledajte, ne možemo Kad se Kad govorite staviti. da postoje i drugi političari koji su isto tako ovaj naravno da se ne možemo poistovjetiti, ali međutim opće poznata je činjenica da jedini HDZ ima pravomoćnu sudsku presudu za korupciju. Dakle mi se ne možemo i ne smijemo poistovjećivati s njima, niti se stavljati u isti koš. Dakle, na no, je veći broj e, političara iz, iz HDZ-a koji imaju kazane prijave i optužnice i pravomoćne presude, nego što je to slučaj u bilo kojoj drugoj političkoj stranci. E, koliko sad u ovakvim situacijama kad razgovaramo o političarima i njihovim namjerama možemo uopće razgovarati o moralu u politici? Ha, gledajte, ja e, ne znam da li to sad zvuči deplasirano, međutim upravo istog razvoja se počeo politikom. Relativno nepoznat e, javnosti, odlučio sam se iz nekih moralnih načela, ovaj, baviti se politikom, svoje slobodno vrijeme, kratko koje imam, usmjeriti ka društvenom i javnom dobru, boriti se za dobre politike i tako dalje. No, međutim, ovaj... Za druge osobe koji su njihovi motivi, ja nažalost ne mogu govoriti. Mogu govoriti samo o motivima koji su vodili mene kada sam se odlučio prihvatiti ove odgovorne dužnosti. Jeste li razmišljali o toj poziciji i nekad možda prije nego što je Jadran Barać otišao? E, ne. Nažalost, u gradskoj organizaciji SDP-a dogodili su nekakve nepredviđene okolnosti. Dakle, prva situacija sa Jadranom Baraćom koji je koji je, koji je odmah stavio svoj mandat na raspolaganje, nije želio da se, da se opterećen tom situacijom stavlja SDP u jedan u jedan e, težak položaj o, kada uzmemo u obzir da su slijedili lokalni izbori a, tada smo vrlo brzo i što je također bilo, bilo jako teško našli smo kandidata za, za gradonačelnika formirali smo listu i tu stvarno treba da priznanje ivanu tropanu što se u tom kratkom vremenu uopće upustio u tu, u tu priču oko kandidata za gradonačelnika dakle u vrlo kratkom vremenu e, trebalo je a, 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 sastaviti program, trebalo ga je prezentirati, trebalo je odraditi cijelu kampanju, naravno da je cijeli tim naštaju iza njega. Ali svakako je to, to zahtjevalo dosta hrabrosti i odlučnosti Nažalost u kolovozu iste godine, netom nakon lokalnih izbora, dogodila se prva kaznena prijava protiv Ivana Tropana i gospodin Hajdić je došao na mjesto povjerenika. I mi smo proveli izbore unutar u, u, u studenom 2021. godine na koji, ja, na koji sam sad tek odlučio prijaviti. Dakle, ja sam, ni, ni u primisli mi nije bilo ranije da ću zasjest na ovu poziciju. Jednostavno, to je bio splek nekakvih okolnosti. Sve ovo što se stavlja na teret viječniku u Tropanu je, se zapravo kosi sa svim onim načelima koje bi socijaldemokrati trebali promovirati. Slažem se, ali zamislite sad situaciju hipotetsku da, da svaki političar mora ustupiti kad je protiv podne, njega podnesena kazanja prijava. Ja mislim da bi mi se vrlo malo političara onda bavilo ovaj, ovim poslom. Onda imamo veliki problem. Da, da, slažem se. Dakle, ipak ako dođe do podizanja optužnice, onda treba neke stvari postaviti na svoje mjesto i onda je to ipak jedan veći stupanj vjerojatnosti je da je počinjeno kazneno djelo jer postoje nekakvi dokazi i onda postoje konzekvence na koncu konca one su i propisane statutom esdepea dakle do tada takva je situacija i sam odvjetnik ivana tropana je u telefonskom razgovoru s nama rekao kako je ovo zapravo nekakvo političko spletkarenje i namještanje koliko često zapravo su ovakve kaznene prijave evo po vašem mišljenju dio tog političkog podbadanja pa za razliku od, od braniteljskog tima ivana tropana koji su imali uvid u sadržaj kaznene prijave ja nemam uvid u sadržaj kaznene prijave ti su podaci tajni, ne mogu njima javno lamentirati ovaj, ali svakako da je indikativno da se, da su se određene radnje provodile u jeku predizborne kampanje. Dakle, zasigurno da je određeni dio kaznene prijave protiv političara u svim drugim dijelovima bio politički motiviran. Mislite da je Ivan Tropan na lokalnim izborima bio tolika prijetnja nekome ko bi potencijalno mogao doći na vlast? Ja to ne mogu tvrditi. Ja to ne mogu tvrditi, niti želim, ali ovaj, samo opet i po treći put ponavljam da je bio krajnje suspekta moment kad se to sve odigralo. E, kako vi ocjenjujete taj potez Jadrana Baraća kad je on odstupio sa funkcije? opet govorim znači svako svako je, svako je različit ja sam tada pozdravio tu, tu, tu odluku jadrana baraća je, on je i dalje ostao u stranci a samo, je, a, samo je dao mandat na raspolaganje znači nije više otišao je sa mjesta predsjednika gradske organizacije i mislim da je tada do kraja ostala samo jedna sjednica gradskog vijeća na koju on zapravo nije išao i tada je došlo do rasformiranja gradskog vijeća i ja sam tada njegovu odluku pozdravio, mislim da ona bila duboko moralna, ispravna i tako dalje. Međutim, opet govorim, svaka osoba je različita, svako... svako ima svoje poglede, vrijednosne stavove i tako dalje. Bili vi postupili kao Jadran Barać? Pa ne bi odgovarao na, na hipotetska pitanja. Svak, mislim da građani i svi koji me dobro znaju, jako dobro znaju odgovor na to pitanje. Hvala vam. Za sad mi ćemo se još jednom kratko odmoriti. Nekoliko minuta reklama i ponovno smo s vama u studiju. Vraćamo se u studio i dalje razgovaramo o situaciji u SDP-u u Dubrovniku. S nama je Ivica Didić. Često u razgovoru sa našim građanima, kroz nekakve ankete koje provodimo i naše TV priloge, kad ih pitamo za nekakvo mišljenje o strankama koje djeluju na području grada, koji su dio gradskog vijeća, pitaju nas zar postoji SDP u Dubrovniku? <laughs> ovaj, Itekako postoji SDP u Dubrovniku ovaj, nemojte zaboraviti da je SDP druga najveća stranka na nacionalnom nivou. Dakle, nikad nemojte zaboraviti taj krug god htjeli neki nas sa političke scene neće u tome uspjeti. To je naprosto politička realnost. S druge pak strane SDP u dva navrata preuzima odgovornost za stanje u državi kada je čupao državu iz, iz gospodarske krize iz međunarodne izolacije i iz svake, ovaj, iz svake druge krizne situacije dakle za razliku od drugih političkih opcija mi imamo iskustvo upravljanju državom A, naravno kad me, kada me pitate o, o, o situaciji na lokalnom nivou naravno da sve ove da, da sve ove, da sve ove e, stvari koje su se u posljednje vrijeme događale oko, oko sdp ovaj utječu na javno mijenje Međutim, eto ja sam u, u, u studenom mjesecu preuzeo gradsku organizaciju, a, a, formirali smo gradska tijela, počeli smo raditi, a, ukazivali smo već na određene stvari. Naši vijećnici na, su među najaktivnijim vijećnicima sa najvićim, najviše podnesenim brojem amandmana. Jako su glasni i vidljivi. A nastojimo biti konstruktivna oporba koliko to god moguće ukazuje na određene društvene anomalije organiziramo određene stvari dakle obilježavali smo i međunarodni praznik rada u gružu kada smo građanima dijelili besplatan grah obilježavamo obilježili smo dan žena sudjelovali smo u humanitarnoj zakladi humanitarnoj akciji za zakladu ona rukavina kojom prilikom smo prikupili određeni novčani iznos koji smo uplatili zakladi u sjedištu tu smo, vidljivi smo bit ćemo još i vidljiviji nažalost sad puno članova je opterećeno sezonskim poslovima u ovoj sezoni i jednostavno puno nas i radi ja sam osoba koja svojih 8 sati mora provesti na radnom mjestu a politikom se mogu baviti tek iza toga radnog vremena za razliku od puno mojih kolega u koji su zaposleni u javnim gradskim poduzećima, koji se mogu baviti politikom i za, i za vrijeme svog radnog vremena. Dakle, jednostavno, to su sve okolnosti koje nas e, opterećuju, ali mi se ne damo, mi ćemo biti tu smo. Neće SDP nestati, za SDP se čuje. Evo, jučer smo obilježili također dan antifašističke borbe, kojom prilikom smo položili vijenac na, na, na spomen obilježu na Boninovu. Tu smo. U idućim danima možete očekivati određena priopćenja oko određenih stvari, tako da živi smo, djelujemo, radimo. Koliko nam je generalno jaka oporba u gradu? Mislim da oporba u gradu Dubrovniku je poprilično jaka, poprilično je dobra. S jedne strane imate nas, sa lijeve strane političkog spektra. tu bi također dodao srđe grad koji je jako dobra i konstruktivna oporba. To je što se tiče određenih grupacija sa lijevo političkog spektra. Sada, sa pozicije centra, tu je Most, Gospodin Kristić. Uh, i određeni drugi mislim da u zadnje vrijeme uh, oporba radi da je jako dobar posao što je kvalitetnija oporba to je bolja vlast oporba tjera vlast da bude konstruktivnija da bude bolja da radi brže projekte da bude učinkovitija i tako dalje mislim da u tome uspjevamo. Gradonačelnik je nedavno predstavio i posljednjih pet godina mandata, odnosno što je sve radio on i trenutna gradska uprava. E, što bi vi kao predsjednik lokalnog SDP-a mogli izdvojiti kao dobar projekt? E, mi smo, uzeli ste mi riječ iz usta da nam iskren, ovaj, mi ćemo u, kroz idućih par dana napraviti jedan prijesek prezibornih obećanja iz prve godine novog mandata gradonačelnika Frankovića. U tom uh, programu on je iznio ni manje više oko 70 projekata koje je on uh, obećao uh, dovršiti do kraja drugog mandata. Mislim da je samo tri ili četiri projekta dovršen. Dakle, ono što mogu pozdraviti to je razvoj uh, sportske infrastrukture i sam dolazim iz tog milija. Dakle, mogu pozdraviti e, konkretne radnje na završetku doma za starije u Gružu i tako neke stvari. Dakle, ko može biti protiv, protiv nove škole, protiv nove bolnice, protiv novog vrtića, protiv nove ceste, protiv novog doma za stare i nemoćne. No, međutim, ostalo je jako, jako puno drugih projekata koji iz objektivnih, ali i subjektivnih razloga mislimo da neće biti realizirani u, do kraja mandata aktualne vlasti. E, prezaduženost ili zaduženost grada, Um, nažalost, rak rana. Um, Nakon dvije godine, nakon dvije godine uh, pandemije koja je strahovito opteretila uh, naš grad, jer mi smo, kao što je svima poznato, pretrpili jedan od najvećih udara uh, turističkih za vrijeme pandemije COVID-19, mi smo također izrazito destinacija, još nismo no. adekvatno povezani cestovnim pravcima sa ostatkom Hrvatske. Dakle, za razliku od sjevera, od Istre, od Srednje Dalmacije, mi smo platili jako visoku cijenu. S druge pak strane imamo, imamo e, situaciju sa inflacijom koja je nevjerojatna, oprilike na razini preko 10% u Republici Hrvatskoj. E, sve te okolnosti jako puno utječu na, na, na stanje zaduženosti, odnosno prezaduženosti grada Dubrovnika. Ove godine imamo proračun 568 milijuna kuna. Mislim da već na idućoj sjednici gradskoj vijeće će doći do rebalansa proračuna. Dakle, mi u ovoj godini imamo plati 42 milijuna kuna kredita, u idućoj godini moramo plati preko 70 milijuna kuna. Ja stvarno želim sreću gospodinu Frankoviću da nas izvuče iz ove situacije, međutim, bit će mu jako, jako teško. Kako ocjenjujete rad SDP-a na nacionalnoj razini? Uh, ja, uh, osim što sam predsjednik gradske organizacije SDP-a, ja sam ujedno i potpredsjednik županijske organizacije i kao takav sudjelujem i u radu glavnog odbora SDP-a. Dakle, i u zadnje vrijeme sam dosta bio i u Zagrebu na našim internim sastancima. Uh, jako sam zadovoljan sa radom centralnog SDP-a, uh, zato što u zadnje vrijeme mi se više ne bavimo sobom. Razješili smo situaciju sa socijaldemokratima. A... Uh, ono što su pozdravili drugi mediji, konačno je SDP počeo producirati politike. Mi smo započeli sa pripremama za reformu radnog zakonodavstva, jer nama je u fokusu ljudi koji rade, radnici i umirovljenici i sve druge obespravljene skupine ljudi. Znači, prvo radimo na reformi radnog zakonodavstva, nacionalnom nivou, radimo paralelno s time na reformi zdravstvenog sustava. A treća stvar, ona najbitnija, koja je najvažnija u ovom trenutku za građane, radimo i na, na anti mjerama. Dakle, prvi put naša radna skupina izašla sa prijedlogom mjera za oblažavanje efekata inflacije, koje je velikom većinom vladajuća garnitura prihvatila i na to smo jako ponosni. SDP je već izašao sa drugim krugom mjera za ublažavanje efekata inflacije i na to također možemo biti jako ponosni. Vidit ćemo u kojoj mjeri će ovaj put također vlada reagirati. Međutim, jako veliki su izazovi pred nama. Jako veliki. Dolazi nam, dolazi, nam, dolazi nam jesen. Suočeni smo svakodnevno sa rastom cijene regenata. U, u istinu trebamo biti svi konstruktivni. Jer moramo biti svjesni da ova inflacija nije rezultat našeg unutarnjeg stanja, nego da je na neki način ova inflacija uvezena. Najviše, reflekti, najviše ima implikacija zbog rasta izuzetnog cijene energeta i naravno rata u Ukrajini. Da, e, za sam kraj emisije e, voljela bih da mi komentirate, obzirom da sudjelujete u radu županijskog SDP-a, također e, nedavne izjave župana Nikole Dobroslavića da je gradnja aerodroma u Trebinju, e, to je povuka paralelu sa ruskom invazijom na Ukrajinu. Gledajte, mislim da je, to malo, da je župan tu malo predimenzionirao određene stvari. Slažem se sa mojim kolegama oporbenim vječnicima i, i, i koji kažu da je tu Župan Dobroslavić poprilično licemjeran. Zato što s jedne strane imate, imate, imate političku realnost da naši susjedi žele raditi aerodrom, s jedne strane je ekonomski interes, u njega ne smijemo i ne možemo ulaziti. Dakle, ukoliko so oni žele Ukoliko oni žele kompeticiju sa Dubrovačkim aerodrom ili sa tivatskim ili sa Podgoričkim, ili sa nekim drugim, neka izvole. Tu ne možemo ulaziti u to. Međutim, ovdje je pitanje impakta a, a, gradnje aerodroma u blizini vodozračnog područja, u blizini izvorišta Omble. Međutim, kad kažem da je tu Župan Dobroslavić licimiran, onda prvenstveno mislim da on ima i projekt lučnog Lučno razdoblja, razdoblja koji bi treba, njemu njim, bi trebao biti preći na, na što je ovo. Ovo je isto vrlo bitno, pogotovo ovaj vodozaštitni mm. utjecaj, ali s druge strane on ima u svom susjedstvu ispred ispre, ispre svojih vrata praktički ima projekt ručinog razdoblja i tu je i tu se ne brine utjecaju uh, toga cijeloga centra za gospodarenje otpada na malostonski zaljev ja sam iskreno zabrinut za naše ljude koji žive i rade na tome području tim više što sam bio prisutan na, na, na tribini koja je organizirana prije možda godinu godinu i pol dana koja je upravo govorila o svim negativnim utjecajima a gradnje toga centra sa zasredljom tehnologijom na Malostonski zaljev. Jučer ste obilježili i dan antifašističke borbe. Nekako imamo osjećaj da taj 22. lipnja trenutni vladajući, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, obilježi čisto pro forme radi, a 30. svibnja, kad ponovno slavimo dan državnosti, predsjednik Zoran Milanović ga je na neki način čak i omalovažio u svom javnom nastupu. Gledajte, tu ste potpuno u pravu i ne možemo biti zadovoljni kako a, lokalni političari, kako političari na obilježavanju dan antifašističke borbe moram posjetiti naše gledatelje da je antifašizam duboko u korijenjem, da smo zbog naše antifašističke borbe uh, svrstani na stranu pobjednika da je to nacionalni blagdan i da ja želim vidjeti želim živjeti u državi gdje predsjednik države i premijer zajednički obilježavaju taj dan a ovdje na lokalnom nivou želim vidjeti taj dan kada će naš radonačelnik franković doći na obilježavanje dan antifašističke borbe i kada će župan Dobroslavić doći na, na, na taj dan. To je državni blagdan, mi se toga ne smijemo i ne trebamo sramiti čak što više, pogotovo mladi ljudi, mlade generacije moraju biti svjesni uh, značaja tog datuma. To je prvi organizirani pokret otpora u ovom dijelu Europe. I zbog toga je antifašistička borba uh, ušla u preambulu Ustava i on, ona je pored Domovinskog rata temelj nastanka moderne te hrvatske države. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala puno vam. Dragi gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije na dnevnoj bazi. Vi naravno ostanite i dalje uz bogat program Libertas televizije. Našu emisiju gledajte i sutra.